Čak 224 tisuće kuna platila je tvrtka Čistoća u posljednjih 10 godina zbog nepravilnosti prilikom odlaganja otpada na Grabovici. Inspekcija Ministarstva zaštite okoliša i energetike nakon nadzora odlagališta komunalnog otpada Grabovica pronašla je nepravilnosti, to jest otpad se odlagao nepropisno preko uređene plohe odlagališta. Ono što možemo reći jest da se dogodio propust prilikom postupanja s otpadom, tako da kad se odlagalo na ovu hrpu, dakle na predviđeni dio koji je pokriven folijom, u jednom je trenutku došlo do skliznuća ili odloma tog otpada koji se onda našao na nezaštićenom prostoru. Spomen svih vjernih mrtvih ili dušni dan obilježava se danas, dan nakon blagdana svih svetih. Dušni dan emocionalno je prisjećanje na pokojne i izražavanje svojevrsne zahvalnosti i ljubavi, donošenjem cvijeća i paljenjem svijeća na grobovima, ali upućuje i na važnost molitve za pokojne i izravniju povezanost s crkvom. Župan Nikola Dobroslavić u Palači Ranjina je primio mladog bočara iz Ploča Luku Gašpara, koji je postao dvostruki viceprvak svijeta na svjetskom prvenstvu održanom u Kini. Mladi Gašpar nastupio je u dvije discipline, bližanje i izbijanje u krug, te u disciplini parovi, klasično s Filipom Matijašićem, i u obje osvojio srebrnu medalju. Veliki uspjeh Luki je priskrbio titulu najuspješnijeg bočara u povijesti Dubrovačko-neretvanske županije. Nakon što je jučer prestalo zamućenje izvorišta Ombla, iz vodovoda javljaju kako je i mutnoća izvorišta i vodoopskrbnog sustava Duboke Ljute unutar dozvoljenih vrijednosti, te se voda može koristiti za piće. Kontrola i dezinfekcija se provode redovito, a vodovod će o svim promjenama pravodobno izvijestiti javnost. Sutra od 18.35 na programu Dubrovačke televizije možete pogledati edukativno-informativni magazin Dom na kvadrat, dok od 21.50 pogledajte emisiju Kulturni razgovor u kojoj gostuje Ana Kuzman, ravnateljica Prirodoslovnog muzeja Dubrovnik.